Ovim putem bi se htjeli zahvaliti svima, od najmanjeg građana do velikih sportaša, do influencera, do medija koji su nam pružili potporu. Bez vas ova luda čarolija ne bi bila moguća. Hvala vam 2 miliona i 400.000 puta. I kada se kreće za Ameriku? Za LA se kreće po trenutnom planu 26. 27. travnja, lava će biti dozirana 3. svibnja, međutim, obzirom na ovaj ludi scenarij koji nikako nismo očekivali, pokušat ćemo tražiti raniji datum doziranja, a o tome ćemo vas svakako obavijestiti. Hvala lijepa i sretno!